ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine moj i Bože moj, čvrsto vjerujem da si ovdje prisutan, da me vidiš, da me čuješ. Smjerno ti se klanjam, molim te za oproštenje mojih grijeha i za milost da ovo vrijeme molitve održim tako da mi donese plod. Mariju moje prečiste majko, sveti Josipe moj oče i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte me. Žene otičoše žurno s groba, te sa strahom i velikom radošću otrčaše javiti njegovim učenicima. Žene su se veoma obradovale, jer su vidjeli gospodine ili su slušali kako anđeo govori, gospodin je uskrsnuo od mrtvih. Dođe Isus, stane u sredinu i reče im, mir vama. Tu rekavši, pokaze im svoje ruke i bok. I obradovaše se učenici vidjevši gospodina. Dobro, mi se radujemo također jer sada je uskrsno vrijeme, također jesmo pri kraju ove duhovne obnove, obnovili smo se, okrijepili smo se, dobili smo poticaj, snagu, ohrabrenje, u istinu, trebamo biti u svijetu sijači mire i radosti. Nitko ne može dati ono što nema. Onda za dati mir i radost trebamo imati i mir i radost. I zbog toga trebamo Isusa. Neka naša radost bude biti s Isusom. Ne odjeliti se od njega, pratiti ga, promatrati ga, imitirati ga, živjeti od njega, živjeti za njega, služiti mu cijelim srcem svojim. Potpuno se predati njemu, pa znajući da smo slabi. I onda to znači računajući na vlastitim slabostima. Naše predanje, naša služba uvijek uključuje naše slabosti. Ali slabosti u principu ne smiju biti zaprijeke radosti. Zašto? Jer i u slabostima gospodin se proslavi. Gospodin djeluje ne usprko slabostima, nego mnogo puta u slabostima. Kada sam slab, onda sam jak, jer se oslanjam na Boga, ne na sebe. I onda zbog toga sam siguran, sam miren, sam sretan. Gospodin ljubi vesela darivatelja. Gospodin ljubi kad mi u istinu se trudimo živjeti ovu kršćansku krijepost. Radujte se u gospodinu uvijek. To je, mislim, nešto što sveti Pavao također govori. Braćo, neka vam ne dodije činiti dobro, neka vama ne bude dosadno. Kada smo radozni, onda nama nije dosadno.
do sada dolazi ili ulazi kada počinjemo biti žalozni, tužni, mrzovoljni. Radujte se u gospodinu uvijek. Ponavljam, radujte se u gospodinu. Naša radost je živjeti naš poziv, vršiti naše dužnosti, ustrajati, služiti gospodinu, pokušati rasti u poniznosti, to znači nismo mi toliko važni, važan je gospodin. Blagost vaše neka je znana svim ljudima, gospodin je blizu. Naša radost, jer gospodin je blizu, nije daleko. Kada gospodin bi bio daleko, onda ja shvaćam da bi bilo moguće onda živjeti u žalosti, u tuzi, u neizvjesnosti, ali gospodin je blizu. Gospodin korače s nama. Ne budite zabrinuti ni za što, nego u svemu molitvom i prošnjom sa zahvaljivanjem očitujte svoje molbe Bogu. I mir Boži, koji je iznad svakoga razuma, čuvat će srce vaše i vaše misli u Kristu Isusu. Ne budite zabrinuti. Gospodin insistira također na tome, nemojmo biti tjeskobno zabrinuti za sutra. Trebamo živjeti sadašnji trenutak. Ne zaboravite ovu ideju koju smo rekli na početku. Prošlost je povijest, budućnost je neizvjesnost, je tajna, sadašnjost je dar. I zbog toga trebamo upotrijebiti taj dar. Kada primamo dar, jedan izraz zahvalnosti je točno upotrijebiti dar, ne baciti dar. Onda živimo sadašnji trenutak i živimo dan za danom. Trebamo umnožiti talente u sadašnjem trenutku. U ostalom, braću, što je god istinito, što god časno, što god pravedno, što god čisto, što god ljubazno, što god hvale vrijedno, je li što krepost, je li što pohvala, to nek vam je na srcu. Jedno srce koje je puno ovim sadržajima treba biti radozno srcu. Radozno srce, mirno srce. Što ste naučili i primili i čuli i vidjeli na meni, to činite i Bog mira bit će s vama. U ovoj godini svetoga Josipa lijepo je slušati ovaj poziv ili poticaj crkve. Idite k Josipu. Idite k Josipu i učinite što on vam kaže. Pa dobro. I tražiti pomoć svetoga Josipa je također jedna potvrda za našu radost, jer u životu svetoga Josipa bila je jedna alternancija žalosti i radosti, ali radost uvijek ima zadnju riječ. I u našem životu da će Bog da i tako bude. Ponekad može biti neka žalost. I Isus je osjetio žalost u maslinskom vrtu. Moje duše je žalosne do smrti. Ili zaplakao kada je Lazar umru i bio na grobu, ili kad je zaplakao nad Jeruzalemom i razmišljao kako
ti ljudi nisu prepoznali pravi čas za obraćanje, pa dobro, Isus je osjetio žalost, ali poslije radost. Pa i u našem životu ponekad može biti jedan trenutak žalosti, ali trebamo vjerovati da žalost će se mijenjati u radost kada razmišljamo kako Bog sve vodi na dobro. Kako Bog sve okrene na dobro, kako Bog u vijeku slišava naše molitve, kako Bog rješava sve probleme. I zbog toga u vijeki je rješenje povjeriti Gospodinu sve naše brige. Gospodin će se brinuti. Možda jedan recept za radost. Bog će providjeti. Naravno da trebamo organizirati, trebamo se truditi, trebamo raditi, ali uvijek trebamo imati povjerenje u Boga. Bog će providjeti, Bog će riješiti probleme. Ne trebam ja, Bogovala, imati kompletnu, potpunu kontrolu. Nije ni moguće. Ali znati da ne trebam, također malo me opušta. Ono što trebam u životu je dopustiti da Gospodin vozi. Trebam imati povjerenje. Ponekad sam čuo i doživio da jedna osoba koja obično vozi, teško sjedi na desnu stranu volana, jer uvijek je nervozna i misli da mi ćemo pogriješiti ili sudariti. To sam doživio par puta. Ali kada mi putujemo, na primjer, autobusom, kupimo kartu, ulazimo, sjednemo i zaspemo. Jesmo sigurni, vozač dobro vozi i dovesti će nas do odredišta. Pa, život je putovanje autobusom. Vozi Gospodin. Možemo se malo opuštati u smislu da trebamo dopuštati da Gospodin nas vodi i kada se događa nešto što ne razumijemo, nešto što nas košta, muči, nešto što je bolno, dobro, u konačnici trebamo reći: Gospodine, budi volja tvoja, ti znaš više. Možda trebamo i razumijeti, pokušati razumijeti druge ljude. Ako neka osoba se ne ponaša prema nama kako smo očekivali, pa prije nego osudimo ili se ljutimo, pokušajmo razumijeti tu drugu osobu koja možda ima svoje probleme. I možda u tom trenutku mi smo bili ova kap koja je učinila da čaša prelijeva. I onda ispaštamo, ali prije koliko je ta osoba možda skupljala u sebi, onda strpljenje, strpljen, spašen. Gospodin ljubi vesela darivatelja. Pokušaj mu dati s radošću. To je jedan savjet majke Terezije. Ako prihvatiš neku zadaču, pa učini to s radošću. Ili nemoj prihvatiti. To govori majka Terezije, mudro i razborito. Pa mi smo prihvatili zadaču. Tu smo. Primili smo ovaj poziv. Ovo poslanje, dobro, onda pokušajmo dragovoljno raditi ono što trebamo raditi. Isus je dragovoljno krenuo na muku, ne protiv volje, nego dragovoljno. Bilo mu je teško, borio se, osjetio žalost, prihvatio je utjehu i mi također trebamo naučiti ponekad prihvatiti utjehu ili poticaj, ili savjet, ili ohrabrenje od drugih braća. Ali trebamo ustrajati, trebamo slijediti naprijed, ili trebamo uvijek ići naprijed. I zbog toga
Sveti Pavo insistira, uvijek se radujte, bez prestanke se molite, u svemu zahvaljujte, jer to je za vas volje Božje u Kristu Isusu. U svemu zahvaljujte. Možda jedan recept za radost, za mir, je zahvalnost. U svemu zahvaljujte. Trebamo naučiti zahvaljivati se za sve, jer sve je dobro ili sve je za dobro. Kada jedna osoba se zahvali, onda znači da više cijeni ono što ima ili ono što se događa. Na neki način onda Gospodin dobije poticaj da daruje još više kada vidi da mi cijenimo njegove darove. Budimo veseli. Svaka osoba možda ima svoj karakter ili svoj način, ali kako je važno da njegujemo tu radost, taj mir. I Papa Franjo govori o tome, knjige koje smo čitali u ovim danima, to je knjige o radosti. I kako radost je potrebna u našem životu, nikada ne kloni, ako si apostol. Nema protivnosti koje ne bi mogao savladati. Zašto si žalostan? Nikada ne kloni. To je jedan savjet. Konkretan i pozitivan savjet. Ja sam uvjeren da Gospodin je kao jedan dobar otac. Jedan dobar otac voli svoje dijete, ne rezultate svoga djeteta. Ako dobiješ peticu, ja sam jako sretan, ali ako ne dobiješ i vidim da si se trudio, pa nema problema, ispravit ćeš. Nije to... I Bog je ovakav, Bog ne traži naše rezultate, nego našu ljubav, našu pažnju, naše predanje, a rezultati pripadaju više njemu nego nama. Ovise više o njemu nego o nama. Gospodin želi našu dobru volju. I zbog toga ne smijemo klonuti. Znamo da ništa se ne gubi. Da kada je u pitanju rad za Boga, pa ništa se ne gubi i statistike ovoga svijeta su samo dosta relativne i korisne samo do neke mjere. Moliš me za savjet, da nađeš lijek svojoj žalosti, da ću ti u put koji dolazi s dobre strane, od apostola Jakova. Jesi li žalostan, sinko moj, moli, pokušaj i vidjet ćeš. Tako savjetuje sveti Jakov i koristan je također savjet. Hoću biti radostan, trebam moliti. Molitva me smiruje. Molitva pomaže da možda posložim kockice života. Molitva je prilika za ostaviti ili prepustiti sve stvari u Božje ruke i za ojačati povjerenje u Gospodina. Ne budi žalostan. Tvoj pogled na stvari neka bude više naš, više kršćanski. Pogled, nadnaravni pogled. Srce gore i također pogled gore. Letetur cor coerentium dominum. Neka se raduje srce onih koji traže Gospodina. Evo ti svjetlo da istražiš razloge svoje žalosti. Žalozni smo u ovom trenutku
kada naše želje za Isusom je pala ili kada nismo tražili gospodina ili kada smo više mislili na sebe i manje na gospodina ili kada smo više mislili na sebe i manje na druge. Dobro, i jedan recept, još drugi recept za radost, truditi se više misliti na druge, manje na sebe. Zaboraviti na sebe. Staviti naše srce na pod, da bude kao jedan tepih, da drugi mogu hodati mekano. Ponekad može biti teško biti tepih, ali lijepo i ugodno je drugima. I onda neka bude naša radost to služiti, ne živjeti za sebe. I toliko puta trebamo mi pomagati ljudima da tako žive. To je uloga majke, to je uloga bake, toliko puta uloga djeda. Je par dana u jednom sprovodu sam čuo kako kažu za jednog djeda. Mi, roditelji, kaže sin, mi roditelji smo bili uvijek sigurni kada djeca, kada cure koje imaju, su išle s tatom ili sa djedom u park, uvijek su dobro spavale na večer. Pa baš lijepa rečenica ili lijepa stvar. Pa i taj djed znao je se potrošiti za svoje unučice. I mi trebamo se potrošiti za druge kao ovo vječno svjetlo koje se potroši za gospodine ili kao svijeće koje se potroše tihu, ali se potroše za gospodina. I mi želimo se potrošiti za gospodina i ne učiniti buku, ne protestirati. Ovako ćemo u istinu biti radosni. Evo savjete koje sam vam uporno ponavljao. Budite radosni, uvijek radosni. Neka budu žalosni oni koji se ne drže sinovim Božjim. Kako mi smo sinovi Božji, onda trebamo biti radosni. I neka gospodin nam pomogne da i naš propovjed bude radosna propovjed. Zbog toga toliko puta je dobro znati se nasmiješiti, kako i papa govori. Možemo propovjedati sa osmijehom, jer to u istinu olakšava put da poruka stiže do srca ljudi. I kada ispovjedamo, također trebamo biti opušteni. Ako smo u grču ili nervozni ili mrkalice, i u ispovjedavnici to se percipira, onda ne pomaže. Trebamo biti opušteni. Zbog toga toliko je važno da i kada ispovjedamo, molimo. Jer ako smo u molitvi, onda ćemo biti mirni, veseli, radozni, onda ćemo moći u istinu liječiti ljude koji dolaze k nama. Radost čovjeka Božjega mora se prelijevati. Nepomučena, zarazna, privlačna, jednom riječju, mora biti tako nadnaravna, tako priljepčiva i tako naravna da zanosi druge za kršćanske puteve. Počeo sam čitati jednu knjigu koji priča o obraćanju jednog Čvečana, čovjek koji je bio protestant, možda pastor u protestantskoj i luteranskoj crkvi, koji dolazi u Albaniju za neku, ne znam, neku misiju ili neki susret u nekom stadionu i pjevanja i tako, i onda ide posjetiti presjednika,
Albanija, nakon komunizma i kad sjedi u uredu predsjednika, tajnik predsjednika, jako sretan i radostan, dolazi razgovarati s njim i kaže: pa i ja sam katolik. Pa i taj čovjek sluša, pa ali ja nisam katolik. I onda, ali kako drugi se obraća njemu s tolikom radošću i sa velikim osmijehom, on samo zna odgovoriti: pa to je super, to je odlično, Bogu hvala. I 22 godine kasnije obratio se u katoličku vjeru. To znači, ovo sjeme što je ostavilo, ili što je taj čovjek ostavio, raslo 22 godine kasnije. Ali od tog trenutka on nije bio više zadovoljan da bude luteran, nego je stalno osjetio tu privlačnost katoličke crkve. Onda to je jedan proces i to je nešto zanimljivo, ali možda jedan proces, jedno obraćanje koje radost jednog vjernika pokrenula. Pa dobro, molimo Gospodina da i naša radost također olakše put drugima. Ako svećenik je radostan, onda to je također jedan certifikat kredibiliteta. Pa i tako, on je radostan, on je miran, on je sretan, on je zadovoljan, pa on je uvjeren. Dobro, ako svećenik je radostan i miran, pa možda puno lakše će uspjeti riješiti probleme. Kada ljudi dolaze k nama, ponekad dolaze nervozni, nemirni, ponekad ljuti, jer imaju svoje probleme. Toliko puta dolaze samo da se izjade, da se otvaraju, da pričaju svoje probleme. Mnogo puta, mislim da svi imamo to iskustvo. Ako ljudi su nervozni, tužni, žalozni u problemima, još je važnije da ja budem miran, radostan, sretan, vesel, spreman za prihvatiti tu osobu ili prihvaćati te osobe i onda podignuti njih, vratiti njim radost i mir. I povjeranje, i vjeru, i nadu, i ljubav. Lakše ću to učiniti ako sam miran i radostan. I za biti miran i radostan, vraćamo se na početku, trebamo biti s Isusom. Obradovali su se učenici vidjevši Isusa. Ukoliko mi doživimo susret s Isusom i onda smo povezani s njim i smo mirni i veseli, puno lakše ćemo obaviti našu službu i puno plodonosnije. O majko, neka naša radost bude kao i tvoja, biti s Isusom i posjedovati njega. Zahvaljujem ti, Bože moj, za sve dobre odluke, poticaje i nadahnuće koje si mi dao u ovom razmatranju. Molim te za tvoju pomoć da ih ostvarim. Mario moje prečiste majko, sveti Josipe moj oče i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte me.